Spomen soba predstavlja svjedočanstvo o umjetničkom stvaralaštvu i društveno-političkom angažmanu slikara Ismeta Mujezinovića. U njoj su predstavljeni lični predmeti, fotografije, crteži i publikacije iz života jednog od najvećih bosansko-hercegovačkih umjetnika 20. stoljeća. Danas je, dakle, još jedan svečani trenutak gdje otvaramo stalnu postavku u spomen sobi u kući i ateljevu Ismeta Mujezinovića, koja sadrži isto tako njegove lične stvari, predmete iz lične zaostavštine, kao što su dokumenti i neki lični predmeti. Tu se također može vidjeti i jedno kiparsko djelo, jedan portret Grgi Antunca, koji je do sad bio manje poznat javnosti. I također tu je i projekcija filma kojeg smo dobili zahvaljujući Ismaru Mujezinoviću i Ozrenki Mujezinović-Perić, koja govori o biografiji Ismeta Mujezinovića. Neke od najznačajnijih predmeta su stvari plakete, medalje koje on dobio u cilju zasluge za društveno-politički angažman i za njegove domete u likovnoj umjetnosti. Zatim tu su njegovi lični dokumenti, lična karta, pas, lična karta, zatim indeks sa studija u Parizu. Osim što važi za velikog umjetnika, Ismet Mujezinović bio je intelektualac i čovjek, a to potvrđuje činjenica da je pored svog stvaralačkog doprinosa kuću u kojoj je živio i stvarao nakon smrti poklonio Tuzli. Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović ističe da spomen soba atelje Ismet Mujezinović od sada predstavlja mali muzej posvećen jednom od najvećih ljudi koje je Tuzla ikada imala.